Evo sada, kako su proteste u Sarajevu prokomentarisali građani većih mjesta u kojima danas nije bilo protesta? Napominjemo da su protesti u Bihaću zakazani za ponedjeljak. Narod je gladan. Ovo je samo bio povod, kapsla koja će pokrenuti narod da krene na rješavanje problema. Ona vlada koja ne more, prima plata, ne radi ništa, davno je trebalo otići. Pa normalno smatra da je to sve ispravno i da se to napokon riješi, da zemlja stane, naša Bosna i Hercegovina, na svoje noge. Da sam tamo u Sarajevu, bilo bi bili prosvjednicima. Po mom mišljenju, ja mislim da su ljudi 100% u pravu. 100%. Jer dijete od, ne znam, nema niti godinu dana da ne može otići na liječenje zbog jednog običnog broja, to je više nego sramota. A dobro je ono, neka se upameti. Neka i malo. Ni jedan ne valja. Ovo mladost mora uzeti svoje ruke da nam bude kako treba. Ordinarna glupost da se u jednoj zemlji desi da novorođena djeca da ne mogu imati jedinstven matični broj građana. Da li su protesti način da se to riješi? Povod da ono dijete ne može da ode na liječenje je stvarno opravdan razlog i ja sam lično očekivao da bude još veći broj građana. Naravno da ne. Mislim da postoje drugačiji način, ne znam, mislim da to sve namješta. Podržavam te ljude jer nema drugačijeg načina. Stvarno nemam pojma, nisam ni vidjela.